španjolska staza Guadix kraj Granade. 109 mladih vozača koji traže svoju afirmaciju u svjetskom motociklizmu. Bilo je to selekcijsko natjecanje za Red Bull MotoGP Rookies Cup, a među vozačima bio je jedan Hrvat, 15-godišnji Martin Vugrinec iz Novog Marofa. Punih 3 godine imam izrazitu želju da nastupam u Rookies Cupu i ja sam to sanjao i davio sam tatu s tim i eto on prošle godine pristao i napisali smo tamo u Red Bull prijavnicu i nakon dva mjeseca smo dobili poziv da trebamo doći na testiranje u Španjolsku. Konkurencija je bila jaka, no Martin nije strahovao, uvjeren u svoje kvalitete. Da, pa znači to je sam svjetski vrh i naravno da je bila jaka konkurencija, to je sigurno, no ja nemam strah od toga. Znači, volim reći da ako god mi stane na srcu ja mogu ići protiv njega, nemam nekakvi strah od konkurencije ili tako nešto. Ali bilo je dosta teško i dao sam sve od sebe, nisam se fokusirao na nikog drugog, nego samo na sebe i samo da ostvarim što bolji rezultat. Nakon što je 109 vozača izašlo na stazu, 42 su dobila priliku nastupiti u finalnom dijelu selekcijskog natjecanja. Svi su imali iste motore, znači iste uvjete i sve. Imali smo 4 puta po 15 minuta izlazak na stazu. Snašao sam se odmah od prve i jedno što mi je bilo u glavi je došli smo preblizu da bi ne uspjeli. Od 42 vozača su bila pozvana za treći dan testiranja i na tom trećem danu testiranja smo imali 2 sesije od po 15 minuta na kojima sam, ja mislim, odradio sve što sam trebao dobro i na kraju smo uspjeli biti pozvani među 12 najboljih cijelog svijeta koji idu u sljedeću sezonu Red Bull Rookies Cupa. Red Bull MotoGP Rookies Cup natjecanje je koje okuplja najtalentiranije motocikliste tinejdžere svijeta i stavlja ih u izlog timovima iz svjetskog prvenstva. Da, Red Bull Rookies Cup je prvenstvo koje se vozi unutar MotoGP-a na europskim utrkama, znači na Silverstonu, Aragonu, Misanu i tako. Znači to je sam svjetski vrh za tinejdžere do 16 godina, to je najviše što neko može ostvariti ovih mojih godina. Tako da je to izniman uspjeh, pogotovo iz ovih naših prostora, jer to niko do sad nije osvojio i nadam se da ćemo napredovati i ostvariti što bolji rezultat tamo. Cilj Red Bull Rookies Cupa je da menadžeri iz Moto3 prvenstva vide i da se ostvari neki novi ugovori i da se nastavi karijera u svjetskom. U natjecanju koje je pokrenuto 2007. godine i iduće će sezone svi vozači voziti iste motocikle kako bi njihove vozačke sposobnosti sasvim došle do izražaja. Da, naravno, svi imaju istu motor i istu opremu da bi se iskazao ravnopravnost i pravi talent vozača. Vozit ćemo KTM 250 kako se vozi u Moto3 svjetskom prvenstvu, tako da zadovoljna sam s tim. Inače, Martin je svoj prvi motocikl dobio već s 3 godine, a kako je to često slučaj kod vozača, glavnu ulogu u njegovom motociklističkom razvoju odigrao je otac Ivica. Pa moj tata je bio prije vozač moto utrka i ja sam uz njega postupno dobio sam prvi motor sa 3 godine, Yamaha PV, i on me posjeo na prvi motor i zajedno smo tako počeli uživati u čarima motosporta. Najveća podrška je definitivno moj tata koji me stavio na motor i koji me sve do sad pomaže i stvarno zahvaljujem mu se na tome. Teška situacija u hrvatskom motociklizmu motivirala je obitelj Vugrinec da krene preko granice, i to u Srbiju. Natjecala sam se u prvenstvu Hrvatske s 11 godina i u Alpe Adriji te iste godine. Mi u biti nismo htjeli nastupati u konkurenciji od 2 vozača i potražili smo našu sreću u susjednoj Srbiji. To je mnogima ovdje bio trn u oku, no šta da im rade, mi smo tamo dobili bolje uvjete i jednostavno smo se našli na tom prostoru. Za sad sam nastupao za Motostars iz Srbije, no dobili smo bolje uvjete u drugom klubu u Breziku, koji smo vozili do ove godine za njih i pokazali se odlični kao sponzori i ovim putem im se zahvaljujem. A što se tiče Motosaveza, ni u Hrvatskoj ni u Srbiji nismo dobili nikakve prevelike podrške. Nas ljudi tamo obožavaju i podržavaju nas i vole, tako da se tamo ugodno osjećamo, što nema sa Savezom i sa ostalim ljudima nikakve veze. Tijekom svoje mlade karijere Martin je već isprobao mnoge motocikle, a objasnio nam je i odakle nadimak Spider Martin. Pa eto, vozio sam Yamaha PV, to mi je bio prvi motor, zatim sam imao KTM 50, s njega sam prošao na malo ozbiljniju Yamaha 85, pa smo dobili od
našeg prvobitnog kluba iz Hrvatske Motor, znači Aprilia 125, tako da to sve počelo. Apriliju vozim već, mislim, 4 godine i sad ovu godinu sam se iskušao i u 6. klasi sa Suzuki M6. Prvu moju Apriliju nam je poklonio gospodin Roman Ivanov iz Zadra, kojemu se iskreno zahvaljujem jer je on isto pridonio mojoj sportskoj karijeri u motosportu. Pa ja kao mali sam izuzetno jako volio Spidermana i skakao sam po stolovima, glumio sam Spidermana i tu je došao Spider Martin, počeli smo stavljati mreže po motorima i tako da je ostalo to do danas. Kao svoje najveće uspjehe, Martin ističe sezonu u kojoj je uspio osvojiti čak 3 titule. Moj najveći uspjeh je pa ovako, prošle godine 2013. sam osvojio 3 šampionske titule u istočnoj Europi, Bugarskoj i Srbiji i ja smatram da mi je to najveći uspjeh. Ove sezone stvari nisu išle prema planu, ali kraj godine donio je dobre vijesti i ulazak u Red Bull MotoGP Rookies Cup. Počeli smo nastupati u Alpe Adria prvenstvu, zapadnoevropsko prvenstvo, na kojem, kao što sam već rekao, nisam imao baš previše sreće radi pada u Mađarskoj, pa smo morali, nažalost, okončati to. Isto tako, taj pad nas je koštao i sezone u 2014. tako da sam, osim što sam pobjedio na svim trkama i ostvario sva pole position, nažalost nisam uspio osvojiti niti jednu titulu. Imam drugo mjesto u 125 i treće u 600, no niti jednu šampionsku titulu nisam uspio osvojiti. Ja se nadam za sljedeću sezonu je cilj samo da budemo među top 5 ili top 10, da se pređe u 2016. Rookies Cup sezonu i onda naravno osvojiti što bolji rezultat, biti među top 3, možda čak i pobijediti. Sve da se dođe u svjetski vrh, što je naš primarni cilj. Kao svoje najveće prednosti Martin vidi: Pa u tome što sam neustrašiv i u tome što jednostavno ja nemam priliku za neuspjeti. Imam samo jednu priliku i moram dati sve od sebe. Ja nemam backup, ja nemam podršku milionsku kako imaju neki drugi vozači od strane industrije, tako da ja moram uspjeti. U sportu kao što je motociklizam, uspjeha nema bez pomoći drugih ljudi, a Martin nije zaboravio one koji su mu pomogli na putu do titula i Red Bull Rookies Cupa. Evo i na kraju se zahvaljujem svim ljudima koji su mi pomogli, znači mojem motoklubu Brezik i njegovom vlasniku Petroniju Jeftoviću, gospodinu Duletu iz Beograda koji mi je poklonio odijelo i rukavice i Kristijanu Ostroškom koji nam je kupio karte i još mnogo drugih ljudi koji nek se ne vrijeđa što ih nisam spomenuo jer ih stvarno ima puno i zahvaljujem se na svima. Uzori su mu Valentino Rossi i Jorge Lorenzo, a san mu je jednog dana stati na start zajedno s najvećim imenima svjetskog motociklizma. Pa Valentino Rossi je naravno kralj svega, također cijenim i Jorge Lorenza, ali vrlo vjerojatno ja se nadam da će se morati jednog dana boriti protiv tih ljudi, tako da jedva čekam da im stanem na crtu. Pa san svakog motovozača je postati MotoGP zvijezda, znači to je ono što se sanja i tome težimo. Red Bull Rookie Cup je samo početak toga i nadam se da ćemo jednog dana stajati u nekoj svjetskoj stazi na gridu MotoGP.